Sveti apostol, evo i nama danas reče, braćo i sestre, vi govorite za sebe da ste hrišćani, i ja sam. Ti govoriš da si kršten i da vjeruješ, i ja sam kršten, i ja, eto, vjerujem. Ti govoriš da pripadaš pravoslavnoj crkvi, pa eto, i ja sam u njoj, i ja sam neki apostol. I to kakav apostol, braćo i sestre? Prvo, vrhovni. A onda govori i ispovijeda svoju vjeru. Pa kaže da njega od onoga u koga vjeruje i u čiji život vjerom ponire do te mjere da ne živi više on, nego onaj koga je zavolio. Ne živim više ja, kaže on nama, koji eto govorimo da vjerujemo. Ne živim više ja, nego on živi u meni. Evo me i gone zbog moje vjere i zbog moje ljubavi prema njemu. Na kraju, ja sam danas ovdje sa vama, upravo iz te ljubavi. I toj vjeri želim da vas naučim, tom ljubavi prema njemu da vas nadahne. I još nešto da znate, mene od te ljubavi niko ne može da odvoji. I mene i sve one koji istinski vjeruju. Niko. Čuli ste šta sve ne nabraju. Kakav mač, kakav oganj, kakva smrt. Bilo kakva smrt, najteža, izmisli kakva god hoćeš mučenje. Ni vrijeme, ni vječnost, ni visina, ni dubina, niti bilo kakva tvar ne može nas odvojiti od ljubavi Božije. Vidite kako ispovjedanje vjere.